Ove Istarskog narodnog kazališta na operi Noce iz Tijane Antonija Zmarelje i došli smo podržati sve aktivnosti koje su vezane za kulturu. Drago mi je da je sa mnom ministrica Obuljen Koržinek, naši saborski zastupnici. Smatram da je Pula i Istra praktički jedno veliko kulturno središte Hrvatske. U proteklom razdoblju ovdje je i malo rimsko kazalište doživjelo svoju obnovu, i arheološki muzej i naravno filmski festival u Puli je forte onoga što obilježava Istru, Pulu i naravno u našoj spektakularnoj areni. Veselim se operi i drago mi je da smo ponovo Istri. Što se tiče aktivnosti oko formiranja nove vladajuće većine, kako stojite po tom pitanju, jeste li formirali? Stvari idu dobro, imali smo dobre konstruktivne razgovore, dijalog koji je vođen jučer neformalno nakon dana grada Vukovara, tako da se svi razgovori nastavljaju idući tjedan i idemo prema onome što smo rekli. Pobjednici će formirati parlamentarnu većinu i vladu, zadržati političku stabilnost u Hrvatskoj i nastaviti aktivnosti koje smo imali do sada na gospodarskom i socijalnom boljitku svih naših građana i svih krajeva Hrvatske.